Sutra je dan odluke za generale Antu Gotovinu i Mladena Markača. U Hagu će im se izreći konačna presuda, koja se sa zebnjom iščekuje i u tom gradu i u Hrvatskoj. Za zločine u Oluji nepravomoćno su osuđeni na 24 i 18 godina zatvora. U Hagu je Branimir Farkač. Branimire, razgovarao si s odvjetnicima, što se može očekivati i koji su mogući raspleti? Gorane, formalno što se tiče same presude moguća su tri scenarija, tri raspleta. Prvo je potvrda prvostupanjske presude, drugo je smanjenje kazne iz prvostupanjske presude. Tu postoje dvije podvarijante, znači da kazna bude umanjena za toliko na količinu od koje su oni 2/3 već odsjedili u zatvoru, pa bi onda opet uvjetno mogli biti pušteni na slobodu, ili da im kazna bude umanjena tako da za nekoliko godina izađu van. Znači, morala bi biti umanjena u slučaju Mladena Markača, on bi već, da se presudi na 12 godina, već bi mogao uvjetno izaći nakon određenog postupka. Ante Gotovina treba bi dobiti manje od 10 godina da bi mogao tražiti uvjetnu slobodu. I treće je naravno potvrda presude. No, odvjetnik Mikuličić rekao mi je da postoji teorijska i četvrta varijanta o kojoj se do sad malo govorilo. Postoji još jedna opcija, a to je da se žalbeno vijeće odluči vratiti predmet prvostupanjskom sudu na ponovno razmatranje onih okolnosti koje bi eventualno upućivali na alternativnu kaznenu odgovornost. Ali to je nešto što bi produžilo cijeli ovaj predmet za još minimalno godinu dana. Evo, radi toga to je zaista teško očekivati jer je sud u izlaznoj strategiji i želi čim prije završiti sve predmete. Branimire, prijatelji i članovi generalovih obitelji su u Hagu. Kako oni provode ove posljednje sate prije presude i što očekuju? Oni su u katedrali u Rotterdamu gdje se mole, a prije toga su ovdje ispred suda u Hagu pjevali lijepu našu hrvatsku himnu i također se molili da se sutra promijeni presuda. Oni smatraju da je presuda nepravedna. U bici za Vukovar ubijeno je 1500 civila. Veselin Šljivančanin osuđen je po zapovjednoj odgovornosti na 10 godina zatvora. U Oluji je ubijeno po podacima Human Rights Watcha 150 civila, prema podacima Državnog odvjetništva 240 civila. Gotovina i Markač osuđeni su na 24, odnosno 18 godina zatvora. Svaka žrtva treba pijetet, svaki ratni zločin treba kazniti, ali ne može se pred istim sudom žrtva jedne nacionalnosti vrijediti čak 20 puta više od žrtve druge nacionalnosti. Evo zato ti ljudi smatraju da je ta presuda duboko nepravedna, zato se nadaju i mole da se ona sutra promijeni. Gorane? Hvala ti, Branimire. Naravno, kolega Farkaš i dalje će izvještavati o svemu što se događa u Hagu. A u Hrvatskoj su u mnogim mjestima prije otprilike 2 sata počela okupljanja i molitve. Svi imaju istu želju, slobodu za generale. Naši reporteri su u Pakoštanima i Zagrebu gdje se održava središnji skup. Idemo najprije do Majde Mikulandre. U Pakoštanima, rodnom mjestu generala Ante Gotovine, mještani večer provode u mislima i molitvi za generale i za domovinu. Iako kažu u srcima žele oslobađajuću presudu, poučeni iskustvom prvostupanjske presude, iznimno su oprezni u iskazivanju nekih svojih iščekivanja. U svakom slučaju jutro će provesti uz male ekrane, uz Hrvatsku televiziju koja će u izravnom prijenosu pratiti sva događanja u Haškoj sudnici. Kažu, mirno i dostojanstveno dočekati će kraj ovoga suđenja, ma kakav on bio. Dan uoči presude u Pakoštanima je bila Kristina Medić. Sati do presude najsporije prolaze generalovoj obitelji i najbližim prijateljima. Frane Vučkov s njim je u djetinjstvu bio nerazdvojan. Posljednji ga je ispratio na brod kada je sa 16 otplovio u svijet. Prošlo je presudu čekao uz televizor, ovu neće. Neću moći izdržati gledati. A nadam se da će doći za 2-3 dana kući, posle presude. I poruka prijatelju Anti da se izgubi iz Pakoštana i iz Hrvatske bar 15-20 dana. Da uzme ženu i dicu i da iđem na odmor malo. Nestrpljiva je i rodbina, za njega mole od kako je otišao. Jel voli da dođe naš Ante? To je moje neviste od sestre sin. Ona je moja nevista mlada, umrla, ostalo su djeca, tako i ona, mate njegova umrla. I puno i zna što ću govoriti. Što očekujete sutra? A da Boga dade i da ga pošalju kući naše u Pakoštane, da živi kako i prije živi. Dan uoči presude cijelo mjesto miruje. Tišina, ljudi su u iščekivanju, danas svi žele završiti masline, da sutra budu kraj televizora i to je to. Uglavnom svi čekaju taj moment što će biti, nadamo se da će biti dobro, ali...
Pakoštanci, kao i veći dio zadarskog kraja, večer će provesti mirno u molitvi. I u Podravini poručuju, vjerujemo da će pobijediti pravda i da će generali biti oslobođeni. Svoga Mladena Markača očekuju u rodnom Đurđevcu. U domu Anđelke i Stjepana, strica generala Mladena Markača, dan uoči izricanja presude, tuga i neizvjesnost. Teško mi je bilo kakva presuda bude. Budemo zadovoljni ako bude naprosto, ako bude oslobođen ili bar nek mu se smanji na minimum. To nije zaslužio. Toliko se bori za tu Hrvatsku i za sve nas. I šta je doživio. Nepravda je strašna, strašna. I tetak kojega odbila zove deda jer je s njim odrastao ne gubi nadu. Zatekli smo ga kod generalove rodne kuće. Prekjučer su se čuli. Ja očekujem da bude oslobođen i to bi najrađe. Neka vidi i ljudi kod nas, neka vide i neka vidi cijeli svijet da nije bil krivi. U Đurđevcu traje bdjenje i molitva za generale i sutra ujutro molit će se Podravci na trgu za oslobađajuću presudu u Hagu. Kao što smo rekli, središnja molitva, središnji skup je u Zagrebačkoj katedrali. Na Kaptolu je Kristina Valiđić. Da, Gorane, evo zaista impresivan broj ljudi okupio se večeras ovdje u Zagrebačkoj katedrali. Koliko njih najbolje pokazuje ova slika iza mene. Naime, velik broj ljudi nije stao u katedralu koja je dupkom puna. Službeno okupljanje branitelja počelo je danas na Zagrebačkom Mirogoju kod zida Boli, gdje su branitelji položili vijence i zapalili svijeće. Potom su se, onako kako su danima najavljivali, mirno i dostojanstveno uputili prema katedrali. Uz pjesmu, zapaljene svijeće, brojne zastave i izložene transparente, ovdje su dočekani uz gromoglasan pljesak. Nakon večerašnje mise oni ostaju ovdje, bdjeće i molit će uoči sutrašnje izricanje presude generalima. Crkva je također u ovom slučaju pokazala i pozvala na jedinstvo. Danas je održana novinska konferencija Hrvatske biskupske konferencije u kojoj su oni zahvalili svim braniteljima koji su svoj život dali za slobodu Hrvatske. Također su upozorile na nužnost zauzimanja za pravednost i za promicanje istine o hrvatskoj obrani u Domovinskom ratu. S posebnom pozornošću osvrnuli su se i na sutrašnje izricanje presude generalima. Poslušajmo što je rekao dubrovački biskup. Hrvatski biskupi pozivaju vjernike na zajedništvo i molitvu da pravomoćna presuda bude sukladna načelima pravednosti i istine. Kristina, mise, molitve, mimohodi i noćno bdjenje održavaju se diljem Hrvatske. Tako je, Gorane, osim ovdje u Zagrebačkoj katedrali, mise se u ovim trenucima održavaju diljem Hrvatske, od Zadra, Knina, Šibenika, Dubrovnika, Pule, Osijeka, Vukovara, naravno i u rodnim mjestima generala Gotovine i Markača u Pakoštanima i Đurđevcu. Ondje se okupio također velik broj vjernika u molitvi za generale. Velik broj njih organizirano autobusima već je večera stigao u Zagreb. Sutra će se u 9 sati okupiti na središnjem Zagrebačkom trgu. Koliko su i branitelji sami jedinstveni u ovoj cijeloj priči pokazuje i podatak kako ih sutra u skupu potpore u Zagrebu sudjeluje svih 120 braniteljskih udruga. Oni očekuju kako će se na središnjem Zagrebačkom trgu i na Markovom trgu okupiti oko 100.000 ljudi. Svi koji su došli večeras na mise, svi su jedinstveni u jednome. Svi vjeruju u nevinost generala, svi vjeruju kako će oni sutra biti oslobođeni i kako će se uskoro vratiti svojim kućama. Bila je to Kristina Valiđić s Kaptola.